U organizaciji Pulske udruge Proces u dnevnom boravku Rojca prošloga je tjedna otvorena izložba fotografija Odlučna, autorice Nine Đurđević. Svojim novim umjetničkim projektom autorica se uhvatila u koštac s temeljnim ljudskim nagonom, onim za život, odnosno nagonom za smrt, kao i temeljnom ljudskom sposobnošću po kojoj se razlikujemo od ostalih živih bića, a to je svijest da su nam život i smrt u vlastitim rukama, da su prisutni istovremeno, navodi u katalogu izložbe kustosica Iva Prosoli. Tako je autorica fotografirala osobe koje su preživjele pokušaj samobojstva i koje su danas u stanju o svojem iskustvu govoriti. Ističe da je potaknuta vlastitim iskustvom osjećala potrebu da se povede dijalog o problemu suicida koji je jako prisutan u društvu i koji se zanemaruje. Tako sam osmislila ovaj umjetnički projekt koji je, osim mojih autoportreta nastalih na mjestu gdje su se ubili moj otac i brat, uključuje 9 protagonista koji su pokušali suicid, nisu uspjeli i danas su odlučili su podijeliti svoju priču. Svaki portret je sniman na mjestu na kojem su si pokušali oduzeti život, pri čemu je sniman i audio razgovor koji je editiran i napisan tekst kao nekakav dojam našeg susreta koji zapravo nekako kreće ka društvenoj kritici i naglašavanju neke društvene odgovornosti obzirom na ponašanje koje mi kao društvo, na ponašanje jednih prema drugima. Na otvorenju izložbe, osim s autoricom, publika imala priliku razgovarati s psihologinjom Sandrom Tolić. Mislim da je važno otvoriti dijalog zato što se na taj način pokazuje univerzalnost teme, zato što se svi s nekim stvarima suočavamo, možda se može osjetiti da čovjek nije sam sa svojim problemima i bolima i na taj način potaknuti na nekakav drugačiji ishod možda. Izložba Nine Đurđević u dnevnom boravku Rojca ostaje otvorena do kraja mjeseca, a ona je prvi program ovogodišnje manifestacije Proces 2023, koju organizira istoimena udruga. Riječ je o cjelogodišnjoj manifestaciji, ciklusu od 7 različitih događanja, kulturno-umjetničkih događanja, kojima pokušavamo pulskoj publici predstaviti queer umjetnice, queer umjetnike, teme važne za LGBTQ plus zajednicu, na taj način otvoriti nekakve teme o kojima se u društvu često ne priča, često ih se sakriva od javnosti i nekako ih ubaciti u lokalnu zajednicu i u širu javnost. Također, jedan od naših ciljeva je i izmještanjem programa, dakle održavanjem programa na različitim lokacijama u gradu Puli, stvoriti svojevrsne sigurne prostore za LGBTQ plus zajednicu, a i queer umjetnicima i umjetnicima i ovakvim temama možda dovesti neku novu publiku na koju nisu navikli. Više s izložbe i programu manifestacije Proces donosimo u sutrašnjem izdanju Art Istre u 21 sat.